Osječka tenisačica Dona Vekić plasirala se u drugo kolo VTA turnira koji se igra na tvrdoj podlozi u Meksičkom Montereju, nakon što je susret prvoga kola predala Ukrajinka Lesija Curenko, 98. tenisačica svijeta. Ovo je bio njihov prvi međusobni susret kojeg je bolje otvorila Ukrajinka, te nakon tri brejka uzela prvi set sa 6-2. U drugom setu, pri rezultatu 5-0 za Vekić, Curenko nije mogla nastaviti, pa Vekić ide u drugo kolo gdje ju čeka Ema Navaro. 134. na VTA ljestvici bit će to prvi susret Amerikanke i hrvatske tenisačice 31. na svjetskoj ranklisti. listi.